Yasin Gheorghe Grabiç. Ovo je primjer dobrog dela koje proističe iz vrlo dobre vrline. A ta vrlina je strpljenje. Najveći problem u čovjekovoj ličnosti jeste nedostatak strpljenja. Iz toga proizlazi sve ono što čovjek može nažalost učini nekom drugom. Tako da, želeo bih da vam poručim da volite sebe kao što volite bližnjega.